Evo, dobar dan svima. Dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Dakle, kao što smo najavili, govorit ćemo o Lex AP-u koji je ovaj tjedan na dnevnom redu u Saboru. I zapravo još jednom naglasiti da smo snažno protiv takvih prijedloga izmjena kaznenog zakona iz čitavog niza razloga. Vidimo zapravo da je to samo jedna od cijelog paketa mjera nasrta vladajućih što na institucije, što na slobodu medija, što na pravo građana da znaju što se stvarno događa. Ako sagledamo čitavu sliku, ako vidimo da kroz izbor Turudića se zapravo pokušava iskontrolirati proces koga će se kazneno goniti, koga ne, pokušava se izgurati, dakle, ured europskog javnog tužitelja iz Hrvatske, dakle, maknuti mu se nadležnosti. Da nema slobode medija, zapravo građani o svemu tome što se događalo, primjerice, sa Turudićem, sa zbivanjima na Geodetskom fakultetu, sa Ministarstvom kulture, dakle, građani to ne bi mogli znati. Čak i ono što je vlada nešto malo reterirala, gdje su ublažili taj Lex AP u nekom trenutku, nije dovoljno. Dakle, i dalje će novinarima i svima drugima zapravo visiti na glavom ta mogućnost kaznenog progona ako se objave informacije koje stvarno jesu od javnog interesa. Mi iz stranke Fokus smatramo to neprihvatljivim, smatramo da se od Lex AP-a treba u potpunosti odustati i smatramo da umjesto toga u kazneni zakon treba uvrstiti upravo to da se u budućnosti kada netko svjedoči ili daje izjave pred saborskim tijelima, odborima, povjerenstvima, da se polaže prisega i da se, ukoliko se tamo laže, kao što je to Turudić činio, da to u buduće bude kazneno djelo. Smatramo da bi to bio puno veći iskorak za demokraciju u Hrvatskoj u onom pozitivnom smjeru, dok je Lex AP zapravo dva koraka nazad u negativnom smjeru i zato se to ne smije dopustiti, zato ćemo mi biti protiv toga.